Nogometaši Graničara iz Brodskog Varoša polusezonu natjecanju prve županijske nogometne lige završili su na prvom mjestu s 32 boda, što je 7 više u odnosu na drugoplasirani Slavonac iz Bukovlja. U 13 utakmica zabilježeno je 10 pobjeda, 2 neodlučene i samo 1 poraz. Važno je spomenuti da je Graničar cijelu jesensku poludionicu igrao sve utakmice na domaćem terenu u Brodskom Varošu. Razlog je što bi uskoro trebali krenuti radovi i izgradnja infrastrukture, kao i tribina, te će ekipa trenera Vukoje u nastavku sezone sve utakmice igrati u gostima. Pa ja sam zadovoljan. Kako su drugi, ja ne mogu to ulaziti, ali prvi puta kad nešto doželjavate u životu i isprobavate, hvala Bogu da je završilo. Ali jedan dio smo ispravili, jedan dio nećemo nikada uspjeti, ali za sve u životu treba vremena, pa tako i za ovo. Ali sa odmakom samoga prvenstva, počeli su isto tereni, tako da dečki nisu bili redoviti na treninzima i to je se odrazilo zadnjih 5 kola. Mislim da je ovaj prvi dio sezone za nas bio malo teži, baš zbog tog razloga što smo igrali sve kod kuće, a na proljeće moramo igrati sve u gostima. I onda smo morali sakupiti što više bodova da bi imali mirnije proljeće. Ali evo, na našu sreću i na sreću ljudi koji vode klub, smo to ispunili i evo, idemo dalje sada na proljeće kako bude. Nogometaši Graničara u prvenstvo su krenuli s 5 uzastopnih pobjeda, a onda je uslijedio remi protiv Zadrugara iz Oprisavaca. Također bod iz Varoša u posljednjem kolu odnio je Slavonac iz Bukovlja, dok je Batrina jedina momčad koja je ove jeseni Graničara pobjedila na njegovom terenu sa 3-2. Najbolje utakmice bile su one u početnim kolima protiv ekipa iz Gornje Vrbe i Velike Kopanice, kada je momčad još bila kompletna. Kasnije su stigle ozljede Ronalda Vukoje, Ante Čurkovića i Kreše Didića, pa kartoni, tako da je uza sve to ostvarenih 10 pobjeda dobar rezultat. Pa očekivali jesmo svi. Prvo mjesto pogotovo ako igrate sve domaće utakmice kući, gdje je imperativ, svaka utakmica mora se pod navodnicima dobiti i mislim da smo zasluženo prvi po prikazanim igrama, a i po rezultatu. Protivnik kudi kamo bilo lakše braniti se kod nas jer naprave da, tako kažemo, uvjetno bunker, je izuzetno teško ga probiti, ali poslije prvoga gola sve su momčadi ovdje padale. Nažalost, ovo zadnje kolo nismo uspjeli, gdje smo mi morali ganiti rezultat, pa smo barem koliko toliko pokazali da imamo i karaktera za takvu vrst borbe. Trener Vukoje na popisu je imao 31 igrača, od kojih je njih 20 nastupilo na 13 odigranih utakmica. Najviše nastupa imaju Stipo Gavranić, Damir Radman i Velimir Švarić, koji je u samo 3 susreta počeo od prve minute, dok je sve ostalo ulazio s klupe. Toga nije omelo da s 8 golova bude najbolji strijelac Graničara, dok je iza njega Vjekoslav Martinović s 5 golova. Treba dodati i 4 gola Stipe Gavranića, koji je imao čak 15 izravnih asistencija iz kojih su postignuti golovi. Mislim da imamo stvarno jako dobru ekipu i da će nam biti puno lakše igrati u gostima. Ako bude sve normalno, naravno da ćemo igrati puno lakše u gostima zato što se protiv nas ekipe zatvore ovdje i onda je nama jako teško igrati, probiti taj bunker, znači nas će morati napadati na proljeće ekipe da bi nas pobijedili. Pa će biti puno više prostora za naše napadače. Mi imamo poslije svake utakmice nekako druženje. Mislim da je ovo jedno fenomenalno mjesto sa dobrim ljudima i stvarno smo svi sretni ovdje. Uz to što je stalno igrao sa samo 2 stopera, problem treneru Vukoji bili su i mladi igrači do 22 godine koji moraju igrati početnih 45 minuta. Igrači su sada na odmoru, dok će s radom krenuti u drugoj polovici siječnja sljedeće godine.